crkvi Svetog Mihovila koja se nalazi između srednjeg i donjeg sela. Crkvica je građena u 14. stoljeću u gotičkom stilu. Mi smo primijetili da je bliže romaničkoj. Crkvica je građena od grubo odklesanog kamena i buke. Ministarstvo kulture zaštitilo je crkvicu kao kulturnu baštinu i imamo dokaz toga na pročelju crkve na pločici. U unutrašnjosti crkve se nalaze freske. Freske su zidne slike koje su se slikale sa temperama na friškoj podlozi, zbog čega su dobile naziv freske. Slične su i u Eufrazijevoj bazilici u Poreču. Na tim freskama vidjeli smo Isusa, Mariju i Svetog Ivana, a poviše njih bio je Sveti Nikola. Osim freski, u crkvi smo vidjeli i kameni oltar. Vidjeli smo dvije vrste različitih križeva, latinske i grčke, koje izgledaju poput plusa. Iz tih grčkih križeva koji izgledaju kao plusevi uočavamo utjecaj bizantske kulture. Vidjeli smo zvonik, ali čudimo se gdje je zvono nestalo. U blizini crkve nalazi se i groblje gdje su pokapali umrle od nekih bolesti, na primjer kuge. Pokapali su ih tako daleko da ne bi se širila bolest. Restauratori su ljudi koji obnavljaju stare predmete kao što su zvona, freske, općenito građevine.